u ovom trenutku svu energiju ulažem u to da napravim ono što je dobro za Hrvatsku. I to će se dogoditi. A onda, kad se to dogodi, onda ćemo se baviti time kako provesti stvari oko kojih ćemo se dogovoriti. A jako je puno toga što u Hrvatskoj treba mijenjati i što je u stvari moguće napraviti i odmah. Ali dopustite, to će biti stvar pregovora. Da. Izvolite. Ustavni sud je ipak danas rekao da se SDP držao ovog prvog priopćenja. Komentirat ću na sljedeći način. Očekujem ispriku Andreja Plenkovića, koji nas je prozivao kršiteljima Ustava. Očekujem ispriku. Iako znam da se taj čovjek ne može ispričati, jer on valjda u životu nije priznao kad je pogriješio, pa neće ni sada. Uvijek je moguće. Da li sam razgovarao sa Zoranom Milanovićem? Jesam. Da li ste razgovarali o tome ko će biti tu većinu, kako do nje doći, da li ste taktički dogovarali kome pristupiti, na koji način? Da li on sudjelovao ili nije? Koji dio onog dijela da razgovore s drugim osobama ne prepričavam? Dobro, dakle, koji dio dijela da razgovore ne prepričavam treba pojašnjavati? Nataša? Koliko ja znam, ne nagovara nikog. Koliko ja znam, ne nagovara nikoga, a ako vi imate druge informacije koje ste dobili iz drugog izvora, onda molim vas da njih pitate da vam to pojasne. U krajnjoj liniji mene, koji sam još 15.3. nešto rekao i glavni odbor SDP-a koji je 16.3. u ovoj prostoriji rekao što je imao reći, nije baš da treba na bilo što nagovarati. Profesor Vlado Marić, Nova Beka iz Sarajeva, jedno pitanje. Rekli ste da ako dođe jedna osoba sa potpisima 76 ljudi, čitamo među redovima Zoran Milanović, želio bi vidjeti taj Ustavni sud koji će to zabraniti. Ako dođe, baš bi volio vidjeti da to Ustavni sud i poništi. U prijevodu želite li reći da imate eventualno neki plan B u toj varijanti i jesu li to neki radikalni potezi, eventualno izvlačeni ljudi na ulice? Imamo mi plan C, ali o tom potom. A šta je plan B? Imamo i plan C, ali o tom potom. Prvi sljedeći korak, rekao sam vam prije jedno desetak pitanja. Pregovori se vode, oni su u tijeku i ne prepričavam ih dok traju. Kada dođu do rezultata koji će biti takve prirode da o njima mogu govoriti javno, urbi et orbi, onda ću to i učiniti. Hoće li to biti sutra, za 3 dana, tjedan dana, ne znam. Ali ako pogledate neke zemlje, ima zemalja gdje pregovori o sastavljanju vlade traju i godinu i više, zar ne kolega? Ispričavam se, izbori su bili u srijedu, prvi neslužbeni rezultati objavljeni su u 21 sat, od tada nije prošlo niti 48 sati, imamo mi i zemalja zapadne Europe poput Nizozemske gdje čini mi se u ovom trenutku pregovori traju 6 mjeseci, to se u Hrvatskoj neće dogoditi, ali imajte u vidu da se neke stvari rješavaju u malo dužem periodu nego što je to preko noći. Je to zato što je netko tvrd orah? To je zato što se pregovori, evo reći ću vam kada su se u Njemačkoj dogovarali, to je trajalo nekoliko mjeseci. Imali su pregovaračke timove za svako područje i za svako područje su usuglašavali svoje stavove što će nova vlada raditi. Trajanje pregovora oko formiranja vlade nije tebi ova fotelja, meni ova fotelja, to je ipak malo ozbiljniji posao, jer se moramo dogovoriti oko toga koji su prioriteti te vlade i što će ta vlada napraviti.
puno je posla koji se može napraviti u vrlo kratkom vremenskom periodu. Spomenuo sam vam neke stvari, ali imamo i drugo. Imamo i pitanje socijalne politike, statusa umirovljenika. Imamo brojne druge stvari oko kojih moramo razgovarati. To nije samo podjela fotelja, to je puno, puno, puno više od toga. I takve razgovore, još jednom, vodit ću oči u oči i s njihov sadržaj prepričavat neću. Kao što sam rekao, sadržaj pregovora prepričavat neću, jer se to ne radi. Opravdavate li odluku predsjednika da nije dao ostavku, jer da je dao ovo da ne bi ostavio? Odgovorio sam na to pitanje 18.3., pa mogu odgovoriti i danas. Zamislite što bi radili da su još preuzeli polugu, odnosno mjesto predsjednika Republike. Zamislite što bi radili da su dobili potpunu kontrolu nad tajnim službama i hrvatskom vojskom. Samo zamislite, ako su na ovo spremni sada, što bi radili da imaju potpuni i neograničeni nadzor nad tajnom službom i hrvatskom vojskom? Mene je strah na to pomisliti. Pa pitanje je da li bi imali izbora tada. Pitanje je da li bi tada uopće imali izbore. Ako Sabor izabere Zorana Milanovića, a Ustavni sud tu odluku poništi, onda ću vam odgovoriti na to pitanje. Da li je itko mogao predvidjeti da će Ustavni sud oduzeti s jedne strane saborskim zastupnicima pravo da odaberu nekoga za premijera, a bilo kojem hrvatskom građaninu, iako mu Ustav to jamči, da bude biran na neku javnu dužnost? Da li sam to mogao predvidjeti? Da sam to mogao predvidjeti, vjerojatno bih pao ustavno pravo, jer da to kažem profesoru, vjerojatno bi me rušio bez razmišljanja, danas ne bi bio pravnik. Gospodin Šeparović kaže da ste mogli predvidjeti, da su oni 18.3. kazali da će se to dogoditi. Ta odluka od 18.3. sve ove dane stoji na mojem stolu i to u njoj ne piše. To u njoj ne piše. Hvala vam.